Glumac Tarik Filipović rođen je 11. ožujka 1972. godine u Zenici. Glumačku karijeru je počeo u dječjem ansamblu Narodnog kazališta u Zenici. Više od 25 godina je član ansambla kazališta Kerempuh. Iza sebe ima više od 800 kazališnih predstava, ali i puno filmova i serija. Mnogi ga vole zbog njegove voditeljske uloge. Tako je prvo bio dio HRT-ove Skrivene kamere, a obilježila ga je uloga voditelja kviza Tko želi biti milijunaš. 6 godina je vodio i kviz Potjera. Gledateljima se sviđa zbog šarma i smisla za humor, ali i zbog dobre glume. Najpoznatiji je po ulozi Tea u seriji Bitange i princeze, a glumio je i u serijama Naša mala klinika te Crno-bijeli svijet. Samo neki od filmova u kojima je glumio su Duga mračna noć, Dva igrača s klupe i Ravno do dna. Sinkronizirao je crtiće poput Ledenog doba i Potrage za Nemom. Dobitnik je mnogih nagrada za glumu, a osvojio je i 4 Večernjakove ruže za TV lice godine.